Dobar dan. Vrijeme je za priču. Danas pričamo priču koja se zove Najljepša stonoga sunčanih vrtova. Napisala ju je gospođa Sonja Zubović. Pa, krenimo. Sunčani vrtovi nadaleko su poznati po svojoj ljepoti i obilju. U njima rastu raskošne glavice zelja, sočne mrkve, bujne cvjetače, a o krumpirima i tikvama da se i ne govori. Stanovnici sunčanih vrtova oduvijek su živjeli u slozi i ljubavi. Voljeli su druženja, pa su se ponekad organizirale i različite proslave i natjecanja. Tako je jednog dana ispod najveće glavice zelja osvanuo veliki oglas na kojem je pisalo: u sunčanim vrtovima izabrat će se najljepša stonoga. Natjecanje će se održati za 5 dana na glavnom trgu. Poglavarstvo sunčanih vrtova nagradit će najljepšu stonogu sa 100 pari plesnih cipela. Krumpirove zlatice u polju krumpira otvorile su salon za uljepšavanje nogu. Mišica Viki u gredicama poriluka održavala je tečaj lijepog držanja i gracioznog hodanja. Naravno da su sve stonoge željele biti najljepše i razumljivo. Sve su sanjarile o čudesnoj nagradi od čak 100 pari plesnih cipela. Konačno svanuo je veliki dan za sve stonoge. Jedna po jedna prošetala je pozornicom. Dok su se stanovnici sunčanih vrtova zabavljali, ocjenjivački sud, sastavljen od 2 krumpirove zlatice, 3 puža, 4 bubamare, 2 krtice, 3 pauka i 16 leptira, morao je donijeti veliku odluku. Nakon dugog, dugog vijećanja, najljepšom je proglašena stonoga Guga. Razumljivo je da je publika očekivala kako će najljepša stonoga sunčanih vrtova hitro obuti svih 100 pari plesnih cipela, no pokazalo se kako to uopće nije tako jednostavno. Stonoga Guga obuvala je 1 po 1 cipelu najbrže što je mogla, ali publika je bila prilično nestrpljiva. Kad je Zeko Bubnjar vidio da bi obuvanje moglo potrajati već i satima, zamolio je nekoliko stonoga da joj u tome pomognu. Te je napokon uspjela prošetati pozornicom u punom sjaju. Prijateljice su je nakon toga pozivale na druženje. Majka je očekivala pomoć u kućanstvu. Braća i sestre su željele da s njom idu u posjete, a stonoga Guga sve je odgađala za sutra ili za neki drugi put. Sve u svemu, po cijele dane je imala posla sa svojim cipelama i nije više imala vremena za sve ono što ju je prije činilo sretnom. Dani su prolazili. Ona je cipele obuvala ili je pazila kamo je hodala, ili je cipele izuvala. U sunčanim vrtovima već se naveliko počelo govorkati kako se stonoga Guga umislila. Pa joj, dešavalo se da prođe pored susjeda i da ga ne pozdravi. Čak se počelo pričati da više nije lijepa kao što je bila, zato što se počela stalno mrštiti. Sve rijeđe se smiješila. Uistinu,
Svakim danom stonoga guga je bivala sve umornija i sve sumornija. Ponekad joj se činilo da je postala zarobljenik svojih cipela. Pa da, činilo joj se da sve te cipele imaju nju, a ne ona njih. Bila je usamljena, umorna i tužna. Jednog dana stonoga guga zaključi. Pa ja ovakav život više ne želim. Ne. I potrpa svoje cipele u jednu veliku vreću i odnese ih na glavni trg. Zeko bubnjar odmah je pretrčao sunčane vrtove s jednog kraja na drugi. Sa važnom vješću. Stonoga guga poklanja sve svoje plesne cipele. Joj, sve stonoge odmah su pohrlile na glavni trg. Budući da su sve cipele bile izmiješane u velikim vrećama, isprobavanje se pretvorilo u sveopću zbrku i smijeh. Veselje je privuklo mnoge stanovnike sunčanih vrtova. U tren oka stvorio se tu cijeli orkestar cvrčaka i jato vrapčića. Stonoga guga nije se prestajala smijati dok su je razdragane prijateljice grlile, obasipale poljupcima. Blistala je od sreće, a zabava i veselje potrajali su do kasno u noć.